Kad pomislimo na nogometnu loptu, zašto uvijek pomislimo na ovu loptu? Ja sam učiteljica i ovo je 4. dio priče o nastanku nogometne lopte. Ako pitamo djecu da nacrtaju nogometnu loptu, mislim da će većina nacrtati onako onu bijelu sa crnim, klasičnu loptu sa crnim dijelovima. Ali to nije samo dizajn, to je zapravo čista geometrija. 1970. godine bilo je svjetsko prvenstvo u Meksiku, a tvrtka Adidas napravila je legendarnu loptu Telstar. Kako bi od 2D komada kože dobili savršenu 3D kuglu, lopta se sastojala od točno 20 bijelih heksagona, bijelih šesterokuta i 12 crnih peterokuta, odnosno pentagona. E sad, zašto je ta lopta bila crno-bijela? Postoji razlog i za to? Ovakva crno-bijela lopta vidjela se na svim televizorima, i onima koji su podržavali boju i onima koji su emitirali samo crno-bijelu sliku. Tako crno-bijelu loptu bilo je lakše zapratiti na tim televizorima. Danas na prvenstvima lopte nemaju šavove, one su toplinski spojene. Tradicionalni šavovi s nitima ostavljali su rupice, kroz koje onda lopta kiši upijala vodu, postala sve teža i mijenjala putanju. Toplinski spojena lopta potpuno je vodootporna, stabilna je u zraku i leti znatno brže.